Ostvarite 15% popusta u Fun Shopu i ekskluzivan pristup nagradnim igrama. I upoznavanje i fotkanje sa cheerleadersicama. I upoznavanje s momčadi. Ali to nije sve. Vožnji tur po domu košarke. Imate osigurano parkirano mjesto i pristup VIP sektor. Kupite godišnje ulaznice. Kupite godišnju ulaznicu. Kupite godišnju ulaznicu. Vidimo se na utakmicama.